Novine, prvi hrvatski serijal koji tematizira novinarstvo, ovih se dana intenzivno snima na raznim lokacijama riječkog i opatijskog područja. Režija se prvi put u toj formi primio Dalibor Matanić, tog scenarij potpisuje književnik i novinar Ivica Đikić. Radi se o novinarskom poslu, stavljaju novinarima koji se bave borbama za moć, zataškavanjem istine i činjenica. I općenito tom nekom pozivu koji jednostavno ovoga je stvarno nekom testu i etike i morala i svega toga. Okružen političarima, okružen tajkunima i sličnim onoga ljudima koji kroje stvari sudbinu jedne zemlje. U nekoliko mjeseci koliko će trajati snimanje ovog serijala, sve će se scene eksterijera snimati na riječkom području, pri čemu će Rijeka glumiti izmišljeni grad. Rijeka je užasno vizualno zanimljiv grad, ono je neiskorišten kao prvo što je ovoga, ja sam već snimao ovoga, ali mi je ono uvijek neko draga za raditi. Super je, super je sve, more, kiša, sunce, sve ovoga mijene, ali vrlo, vrlo vizualno zanimljiv grad ovoga koji je, mislim, čak meni najzanimljiviji u Hrvatskoj. Uz redatelja i scenarista, bogata glumačka postava jamči, danas na jesen na malim ekranima čeka vrijednih 12 epizoda. Ja igram Hanu Mašić, mladu odvjetnicu koja se tako ubaci u nekakve poslove i nekako privatno ima nekakvih problema koje rješava i ne rješava. Ja igram glavnog urednika koji se nađe u jednoj neobičnoj situaciji, zapravo teškoj, prelomnoj situaciji, na vrhuncu svoje karijere, zapravo u zrelim godinama, zbog nekih promjena u novinama, u redakciji, na poslu gdje se to sve događa. Njegovom događaju se obrati, turbulentno je. A po najavama nekih uključenih u projekt, turbulentno bi moglo biti i kad serija krene, budući da se, naravno nenamjerno, pojedini segmenti priče podudaraju sa hrvatskom stvarnošću.